Bok ljudi, ja sam Denis i dobrodošli u novi video, dobrodošli na moj kanal, dobrodošli u Kavu s Denisom. Boli me glava, treba mi kava s Denisom, yeah. Ovdje smo ja i moja predivna zelena šalica. Zašto zelena? Zato što malo mi nedostaje boje u životu ovoga. Cijeli ovaj stan je bijel, sivo-bijel, crno-bijel, dosta je sve tužno. I zelena boja me raduje, nekako me asocira na fresh, friško, a što je još fresh? Moja frizura, kao što vidite, ošišao sam se. Točnije, brat me ošišao, jer ne mogu samog sebe šišat. Tko je vidio šišat samog sebe? Ni frizeri se ne šišaju. Šišaju se, ali ne sami sebe. No, ima vremena za histeriju. Za početak, ljudi, kako ste? Jeste li dobro? Ja vas volim. Ne znam šta je sad ovo bilo, ali imao sam potrebu to reći. Odakle počet? Za početak, jedan guc kave. Ja se nadam da ste si vi skuhali kavu, da ste spremni, da je vaša šalica kod vas u rukama i da ćemo zajedno na 3, 2, 1 popit prvi gutljaj. 3, 2, 1... Jeben ti, Dolce Gusto, čas i dobar. Nisam poželio čas sam te kupil. Da, kuhao sam si danas Dolce Gusto, zato šalica je malo poluprazna, jer to je ta doza, valjda, koja mi treba. Pa se lako skuham poslije i drugu. Ljudi moji, toliko toga za pričat, ne znam odakle počet. Svi već znate da se uskoro selim, točnije vraćam se doma. Ljudi moji, ovaj stan je 90% prazan. Ja sam ovdje trenutno ostao na 1, 2, 3, 4, suši mi za tamo roba, 4, 5, u sobi 3, na 8 majica sam ostao i 3 hlača, ja mislim. Doslovno u Zagrebu sam sa 8 majica, 3 hlača, kamerom, mobitelom, kompjuterom, novčanikom naravno, i u kupaoni šta je tamo, toaletni papir i šamponi za pranje kose i tijela. Znači, ništa drugo. U frižideru što je, to će se pojest kroz 10-15 dana, bye bye. I moram iskreno reći, dosta čudno, dosta čudno. Ovaj stan je predivan, znači, dosta je bijel sam po sebi, što sam rekao ranije u uvodu. Svi elementi skoro bijeli, bijeli stol, ovaj u pozadini, bijeli stol tu u blagavaonici, bijela kuhinja, bijeli regali. I sad kad se to počistilo, kad se puno toga pomicalo, doslovno malo imam osjećaj kao da sam na psihijatriji, kao da tu pripadam. I ne znam jel vi tamo čujete preko kamere, ali da ste tu... Znate kako mi glas odzvanja? A! Doslovno echo, znači reverbacija, najbolji efekt ikad. Što mi ovaj boravak ovdje dodatno čini malo creepy, jer nekad kažem nešto i za 5 minuta čujem taj eho i kao preplašim se samog sebe. Dobro, nije baš tako, ali da, dosta weird. Još nam je i snijeg pao. Da, ljudi, ja ovo snimam na dan kad vi ovo gledate, I'm the best. Snijeg nam je pao, tako da iz ovog bijelog stana pogled na bijeli snijeg je još više onako psihodeličan, ali rado bi vam pokazao svoj pogled, međutim ne. Na greškama se uči. U prošlom stanu u kojem sam bio, slučajno sam napravio story, onak pogled sa balkona, i evo nagradno pitanje. Pogodite koliko dana je bilo potrebno da netko otkrije gdje sam i dođe mi kucat na vrata. Što god ste pomislili, netočan odgovor. Nisu dani u pitanju, već doslovno sati. Nekoliko sati je bilo potrebno. I puno vas me pita i traži u komentarima, snimi stan tour, snimi ovo, snimi ono. Iz tog razloga, ljudi moji, no way. Pogotovo ovaj tu dio prema kuhinji. Sad sam okrenut prema prozoru, kao što vidite po osvjetljenju. Neka malo tu snimim ovaj raspored zgrada, koje zgrade su oko mene, i gotovo. Uhvaćen u 4K. A fakat zadnjih ovih 2,5 tjedna šta sam u Zagrebu želim provesti u miru. Onda također jedna vrlo ozbiljna tema o kojoj želim popričati u današnjem videu je to da sam ja Baba Vanga. I ne, ne šalim se, fakat jesam. Znači, jel se sjećate prošle Kave s Denisom? Komentirali smo pjesme za Doru i rekao sam da će Let 3 pobjediti, odnosno da ne pobjede, da bi to bila najveća greška koju smo ikad napravili. Ako ove godine na Eurosong ne pošaljemo Let 3 s pjesmom Mamaš Č, onda smo fakat napravili najveću glupost u povijesti hrvatskog sudjelovanja na Eurosongu. Guess what? Let 3 ide na Eurosong. Fascinantno mi je kako dosta ekipe nije shvatilo da je taj video u kojem pričam te neke stvari bio onako sarkazam zapravo, to sam čak i rekao u videu. Toliko je valjda izgledalo real i toliko ljudi zapravo nije pogledalo video do kraja da me doslovno Damir Kedžo stavio na story. Malo mi je sve to skupa zvučalo kao nekakva pasivna agresija, kao volim vjerovat da nije, da sam ja to krivo shvatio, ali čini mi se da se možda malo uvrijedio na onu moju izjavu da me njegova pjesma podsjeća na neku drugu s TikToka koja se tamo vrti. I onda je napisao nešto u stilu kao, ništa Denis, ti ćeš snimit uvod, a ja ću snimit refren. Kao, šta to znači? Ako je to fakat poziv na duet, I'm in, Kedžo, ja volim tvoj tvoj glas, ja volim tvoje pisme, ne sve, ne znam sve pjesme, ne znam ni koliko ih zapravo imaš, ali one šta su hitovi, ono šta se zna tu i tamo pustit na radiju, to mi se actually sviđa. Ova zadnja s Dore čak i ne, ona s 2020. kad nisi nažalost final na Eurosongu, to mi je actually dobra pjesma. Ok, pobjegao sam s teme, vidio sam Let 3 na Eurosongu i to sam ja to vidjel, ja sam to tako dozval, ja sam Baba Vanga. A sad, šta reći o toj pjesmi, mislim šta reći o Dori i Eurosongu in general, osim da lately se baš očito tamo ne gleda kvaliteta. Njima nije bitna kvaliteta, valjda priča, ovi su išli na neku političku, ne znam, recitaciju, nešto, traktor, nona, Armagedon. I onda sam po YouTube-u vidio komentare, analize pjesme, značenje pjesme, slušajte me. Ako je objašnjenje, analiza, objašnjenje pjesme duže nego tekst pjesme, honey, you lost me. Negdje smo pogriješili. I sad će neko reći, da, oni su rekli tako puno, tako malo, ne. Ajmo ne. Ali što se tiče Let 3 kao Let 3, ja njih fakat obožavam, ja njih poštujem, njihov rad, znam ih puno prije nego ova Dora i Traktor Nona. Sjećam se kad su pred ljude došli na stage potpuno goli i na svojim traktorima imali brnjice, znači ljudi moji, oni nikad nisu bili... The band, znači nikad se nisu trudili biti mainstream i to mi je bilo super kod njih jer su furali svoj film, radili su sve ono što se ne očekuje od jednog benda, izvođača, kako god. Tako da sad ovo mi je malo nešto tu čudno, ali nije moja stvar, fakat me toliko ne interesira i ne da mi se o tome priča. Želim im svu sreću i želim da se Hrvatska dobro plasira i to je to. Vratimo se mi na ono što je meni od početka u glavi. Ljudi moji, ta selidba, ja jedva čekam doma, jedva čekam jer doslovno došao sam do zaključka za koji vrag sam ja radio sebi studio dolje, opremao studio, omogućio si da mogu snimat pjesme, videa, radit super fotke, sve. I onda dođem u Zagreb gdje kao, šta? I zapravo ovaj trenutak koristim kao najavu da ljudi moji, vratit će se onak stara kvaliteta videa, odnosno modernizirana stara verzija Denisa. I jako se radujem svemu što ću raditi u budućnosti zato što imam nekako osjećaj da koliko god je Zagreb meni super i tu imam prijatelje i sve to, imam osjećaj da sam po pitanju snimanja i te neke kvalitete koju sam imao prije na YouTube-u, da sam tu malo kao unazadio se. Jesam li sretan zbog toga? Očito ne. Hoću li to promijeniti? Oda. Malo mi je tamna slika, dajte vi da ja to malo wow posvjetlim. Oko, Kasper, hello, friendly ghost. A mislim nek bude tako, I don't care. I da, ne znam jesam li rekao, ali ovo će biti malo kraći video nego što ste navikli, zato što vjerujte mi, naredna 2-3 tjedna su mi paklena, već danas mi neke stvari gore pod nogama, imam toliko obaveza i svega, ali eto, trudim se ispoštovati vas i ipak snimit neki video i objavit, da se malo podružimo uz kavu, kako samo mi to znamo. Ja znam da je to tako basic ideja, ja sjedim, pijem kavu, pričam s vama, ali kreativna je. Mnogi će koristiti tu foru, vjerujte mi. Ali nikome nikad neće biti kao vama kad pijete kavu sa mnom, let's be real. Iduća stvar o kojoj moramo prokomentirati, koja se dogodila od kako sam snimio zadnju kavu s Denisom je... Omega, kako si dobra. Ti možeš kontrolirati moj život, tebi ja to dozvolim. Iduća stvar o kojoj želim pričati je ta da je naš Zuckerberg odlučio da ćemo mi sad moći platiti i imat kvačice na Instagramu. E sad, tu kvačicu sam nekoć actually htio. Htio sam ju zapravo do nedavno, ali onda sam malo kao uključio mozak. Sad ću vam nešto objasniti. Jedini razlog zašto sam ja htio kvačicu na Instagramu su fucking fake profili i krađa identiteta i skupljanje followera na osnovu mog imena. I mislim da bi zapravo to trebala biti poanta cijelog tog Instagrama i što mi je sad okej, jer svi od nas smo individue za sebe. Nitko od nas ne želi da mu se krade identitet i predstavlja kao mi, ako to nismo mi i kužite šta hoću reći, sad će svi moći imati te kvačice. Ali u tom slučaju mi onda nije fair da oni koji imaju već kvačice neće morat ništa plaćat. Njima to ostaje. Opet, bitniji su od nas, znači opet se radi ta neka raspodjela među ljudima, jer kao da ljudi već nisu dovoljno istraumatizirani sa onak fake standardima ljepote, načina života, ko ima koliko para, koje aute vozi, ko nema para, još nas i tu razdvajaju. Nemaš para, nemaš kvačicu, oh my god, sramota. Ali onda opet dolazimo do tog nekog perioda kad su unazad godinu dvije, doslovno što je jednom Nika Elčića mislim rekla, danas svaka šuša ima kvačicu i već tu je počela gubiti vrijednost, jer koji su standardi da netko dobije kvačicu, netko ne. Sad ćemo imat svi kvačice, valjda, mislim ne svi, oni koji će plaćat naravno, to je to, svi smo isti, komunizam. I onda kad sam pročitao da će ta kvačica mjesečno koštat koliko, $14, honey, s obzirom na moju zaradu lately, pogotovo na gaming kanalu gdje mi je skoro svaki drugi video demonetiziran i lupe age restriction, mislim da ću upravo snimat cijeli mjesec da bi si za taj mjesec mogao platiti kvačicu. Megan, uskoro idem ča, a bome i ti pa mi nećeš više smetat. Ali da, to je Zuckerberg odlučio da će se to kupovat po uzoru na Elona Muska koji je istu stvar napravio za Twitter unazad par mjeseci, samo što tamo košta koliko? $7, $8. Ovdje je 14. Sad ćemo zapravo vidjeti kome je toliko stalo do tog online presensa da oni moraju imati kvačicu, da su bitni. Iako, ej, ne džađam uopće, možda ja kupim kvačicu, moram bolje malo vidjeti i istražiti šta točno ta kvačica donosi, osim pokazatelja da sam to, jel, pravi ja, pravi moj profil. Ako će napraviti istu glupost kao i na Twitteru, da ako ja nemam kvačicu, da neću izlaziti češće na feedu, da mi nećete vidjeti storije, o čemu pričamo? Tad će onda svi kupiti kvačice jer za koji vrak snimaš storije i objavljaš slike koje niko neće moći vidjeti. Malo mi je to sve skupa čudno, tako da evo pitanje dana, definitivno na koje želim da mi odgovorite u komentarima, da se društvene mreže krenu plaćat. I ne mislim samo na kvačicu, nego doslovno korištenje recimo Instagrama da se krene plaćat. Korištenje TikToka, to je trenutno popularna aplikacija, da se korištenje TikToka krene naplaćivat. Biste li vi to i dalje plaćali, odnosno koristili? To me itekako zanima jer mislim da će u nekom trenutku društvene mreže, ti velikani, krenut u tom smjeru. Očito njima više reklame ne donose pare kao što su nekad. Inflacija je udarila. Biće jedna jako zanimljiva budućnost od društvenih mreža. Ono što ja sad tražim od vas je da mi u komentarima, ovo će biti jako random, ovo će fakat biti random, želim da mi pišete dobre serije koje mogu gledat. Dolazi mi nekako ono doba godine kad se želim zavalit na kauč, želim upalit televiziju, želim gledat neku seriju, želim se navuć na nešto i bingeat cijelu večer. Ne, ja koji sam prije 3 minute rekao da imam previše posla i previše obaveza. Ali koga briga, na kraju dana kad obaviš sve želiš se opustiti, jel tako? E, by the way, ne znam jel vidite tamo iza vrata, ne vidite, samo malo. Tu uz televiziju kupio sam si Xiaomi onaj Air Purifier, to bože čistač zraka. Ljudi moji, najbolja stvar ikad. Doduše, prvi dan kad sam ga upalio malo je podivljao, zato što mi je slao obavijesti prvo da je zrak good, onda je na 5 sekundi bilo excellent, onda je odjednom bilo unhealthy i odjednom se pojavilo hazardous. Pocrvenio je, znači doslovno sam bio kao šta se događa, gdje ja živim. Onda sam otišao oprat noge i pozelenilo je opet. Šalim se naravno. Poslije sam pročitao da ti uređaji, to bože čistači zraka, da prvih nekoliko dana treba im da se adaptiraju na prostor, da onak podivljaju, nisu baš najtočniji ikad, ali evo sad bi trebalo sve biti okej. Trenutno mi pokazuje, samo malo da vidim na mobitelu, trenutno je, excellent, sa mnom u prostoriji. Wow. Ali super mi je zato što u trenutku kad se aktivira, kad krene raditi puhat, onak stojite u prostoriji kao jesam ja na velebitu, šta se događa? Dosta onako friško, svježe, baš je fora. Ljudi moji, ja gotov s kavom. By the way, nanosim, boli me glava, treba mi kava majicu, zato što je na putu za doma, jel, seli se roba. A to sam imao majicu na kratke rukave, ipak su malo vremena za duge rukave, mislim, o čemu pričamo, snijeg je pao. Doslovno ljudi ispod članaka i vijesti pišu komentare, jao, snijeg je pao, jeste li vidjeli koji snijeg, jao, šta je ovo? Oh my god, onak, 2. mjesec je, zima je, come on, ljudi. Prije 10 godina Severina je pjevala, vidjela sam snijeg u maju i te godine je snijeg pao u maju, znači o čemu pričamo. I moram iskreno reći, ujutro kad sam se probudio, dignuo rolete i gledam van kao, oh my god, kako lijepo, kako predivno. I onda sam skužio da gledam u odraz na prozoru. Hvala vam što ste pogledali ovaj video, nabacite veliki like u znak podrške, pretplatite se na kanal i zapratite me na ostalim društvenim mrežama prije nego morate kupiti kvačicu i dok je još free, ovoga linkovi su dolje u opisu, gledamo se u idućem videu, a do tad...